Ako postoji jedna vrst tehničkog uređaja koja je posljednjih mjeseci pokrenula ogromnu pomamu na tržištu, onda su to Bluetooth zvučnici. Oni naime mogu pretvoriti vaš smartphone u uređaj koji kvalitetom zvuka nadmašuje čak i one nekadašnje hi-fi stereo linije koje smo imali kod kuće. Bluetooth zvučnike možete, baš kao i vaš smartphone, ponijeti bilo gdje sa sobom i uvijek sa sobom imati diskoteku, liniju, muzički centar koji će vas uveseljavati i držati vas dobro raspoloženim kada god to poželite. Jedan od ponajboljih takvih zvučnika koji možete nabaviti je ovaj JBL Flip 3. Radi se o trećoj generaciji JBL-ovog vodootpornog zvučnika kojeg proizvodi glasovita hi-fi tvrtka Harman. Ono što je posebno kod ovog zvučnika je to da je on vrlo lako prenosiv, kao što možete vidjeti. Drugo, on je vodootporan i otporan je na teške vremenske uvjete. Dakle, ako vani pada kiša, ako ste na partiju gdje šprica puno pive i šampanjca ili pada snijeg i snježna oluja, vašem JBL Flip 3 zvučniku neće biti ništa. On je za takve uvjete itekako dobro spreman. Bežično, dakle, Bluetoothom povezuje se sa vašim smartfonom i kada mu je baterija napunjena do kraja, a njezin kapacitet je 3000 mAh, omogućit će vam čak 8 sati reprodukcije zvuka. Dakako, to ne mora biti samo glazba koju imate pospremljenu u svom smartfonu. Bilo koji zvučni zapis kojeg puštate sa smartfona čut će se na ovom simpatičnom valjkastom proizvodu JBL Flip 3 zvučniku. To dakle može biti film, može biti video koji gledate sa YouTube-a ili bilo koji drugi zapis koji u sebi sadrži zvuk, a kojeg imate na svojem smartfonu. Povezati ovaj zvučnik sa bilo kojim smartfonom vrlo je jednostavno. Otiđemo u settings našeg smartfona i pod opcijom Bluetooth nađemo među uređajima koji su dostupni za povezivanje JBL Flip 3 i povežemo ga. Zvučnik je upravo povezan sa smartfonom, dakle bez ikakvih posebnih vještina, vrlo ga je lako povezati. Sve što sada napravimo na našem smartfonu, a što proizvodi zvuk, kreirati će puno kvalitetnije reproduciranje zvuka, ali iz ovog zvučnika, a ne iz zvučnika koji imamo ugrađen u smartfonu. Evo primjer. Ono što je također zanimljivo za spomenuti uz Flip 3 JBL-ov zvučnik je da ukoliko želite još više poboljšati užitak sa reprodukcijom zvuka koju on proizvodi, je to da možete nabaviti čak nekoliko ovih zvučnika i koristeći JBL Connect tehnologiju, a koja se svodi naprosto na pritiskanje ovog tu dugmeta, povezat ćete nekoliko takvih zvučnika u seriju i ne da ćete imati stereo zvuk, jer jedan ovaj zvučnik sadrži dva zvučnika sa izlazom od 8 W snage, već ćete imati višestruki stereo, dakle nekoliko zvučnika povezanih u seriju koji istovremeno reproduciraju glazbu sa vašeg smartfona. Za kraj bitno je napomenuti jednu izuzetno zanimljivu karakteristiku ovog neobičnog zvučnika. Ukoliko je glazba koju na njemu slušate vama osobno dosadna, možete se zabaviti tako da ga počnete zalijevati vodom. Poseban efekt kojeg će vibrirajuće membrane ovog zvučnika proizvesti ako ga zalijevate vodom, impresionirat će i vas i sve koji s vama slušaju glazbu.